sigurno prepoznajete ovu kocku. Na vjeronauku nije važno znate li slagati ovu kocku 2x2 ili 3x3 ili neku piramidu. Na vjeronauku ćete danas dobiti ideju o jednoj posebnoj i drugačijoj kockici. Kockica od koje ideje i poticaj kreću zove se kocka ljubavi. Počela je kružiti svijetom preko pokreta fokolara. Možete se raspitati i istražiti nešto o njima. Ova kockica nudi 6 poticaja za konkretno djelovanje. Na njoj piše: ljubi prvi, ljubimo se međusobno, ljubi drugoga kao sebe, ljubi svakoga, ljubi neprijatelja, oprosti drugome. Možete sami napraviti sličnu kockicu. Nađite predložak za izradu kockice od papira. Napišite na svaku stranicu nešto što će učiniti ovaj svijet boljim, a što vi možete učiniti. Budite kršćani koji primjerom pokazuju kako se vjera živi. I bacite kockicu svako jutro. Započnite dan molitvom i dobrom odlukom. Postanite živa kocka ljubavi u svojoj obitelji, s prijateljima, u razredu. Imate li prijedloge kako? Možda ne možemo složiti kocku ljubavi za cijeli svijet, ali možemo složiti svojim ponašanjem bezbroj kockica dobrote i ljubavi prema Bogu, sebi, bližnjemu i stvorenom svijetu. I što još čekate? Bacite kockicu!